Ponekad volim pogledati grupne zajedničke stare slike da mogu razmatrati o prolaznosti života. Isto tako ponekad pogledam, sinoć me to slučajno došlo u ruke, pogledam globalno poznate osobe kako su izgledale prije 30-ak ili 40 godina i kako danas. I čovjek se zaprepasti. Sinoć sam baš gledao jednu, kako se to kaže, glumačku divu koja je nekad prije 30-40 godina bila mega popularna u jednoj mega popularnoj seriji, kako danas izgleda. Prosto nevjerojatno. Jedna oronula, propala starica. Ovo je sudbina i osnovno obilježje i narav svih zemaljskih zvijezda. Sav zemaljski sjaj i slava ima osnovno obilježje, da je instant, trenutak. Trenutak trajemo i prolazimo mi i svaka slava naša. Ali mi danas slavimo rođenje jedne istinske zvijezde čiji sjaj traje vječno. A čiji život nosi određene zanimljivosti. Prva zanimljivost da je ona ušla u povijest kao služavka. Ne kao gospodarica ni bogatašica. Ni neka tjelesna ljepotica. Nego je ušla u ljudsku povijest kao služavka. Kao službenica. A najveća je osoba nakon Boga koja je hodala zemljom. Naime, ona je ušla u povijest kao majka nečija. Kao majka najveće osobe u povijesti koja je ikada kročila zemljom Isusa iz Nazareta. Kao majka Mesijina, Boga koji je postao čovjekom. Ona je postala mega neprolazna zvijezda, najveća zvijezda pod nebom, na nebu, služeći Bogu. Kao službenica. Inače ime Marija, Mirjam, egipatsko-hebrejska složenica, znači ona koju Bog ljubi. To je jedno značenje. Drugo značenje, ona koja je uzvišena, predivna. Druga zanimljivost za ovu Hebrejku, ženu, čiji rođendan slavi cijeli svijet, je da je ona pretkazano, unaprijed navješteno Božje remek djelo. Nju su navijestili Bogom nadahnuti pisci i proroci. Već na početku Svetoga pisma zapisano je o njezinom dolasku. Ona nije, kako se to kaže, repa bez korijena, koja je iz nikud se pojavila, kao što se pojavljuje sve ljudsko. Nakon što su praroditelji na početku povijesti pali u grijeh, Bog im se ukazuje, prekorava ih i govorimo o posljedicama toga čina. Izgovara riječi, obraćajući se zmiji, đavlu i kaže: neprijateljstvo ja zamećem između tebe i žene, između roda tvoga i roda njezina, on će ti glavu satirati, ti ćeš mu vrebati petu. Prve stranice Svetog pisma govore o dolasku te žene. Da ne govorimo kasnije u mnogim slikama, u mnogim simbolima, usporedbama, proroci govore, primjerice, oko 740 godina prije dolaska Krista, govori prorok Mihej: o ti Betleheme Efrato, najmanji među knježevstvima Judinim, iz tebe će mi izaći onaj koji će vladati Izraelom, njegov je iskon od davnina, od vječnih vremena, zato će ih Bog ostaviti dok ne rodi ona koja ima roditi. Ili malo kasnije prorok Izaija koji će reći: sam će vam Gospodin dati znak. Evo, začet će djevica i roditi sina i nadjenet će mu ime Emanuel. Evo, njezin dolazak je pretkazan. Povijest ga čeka. Od početka ljudske povijesti čekamo rođenje te žene. I treća zanimljivost, Marijino začeće
od početka se shvaća kao trenutak stvaranja novog hrama, kao stvaranje novog zavjeta, kao novi odnos prema Bogu. Ovo je prvi put da Bog sebi priprema čovjeka kao svoje vrhunsko prebivalište. Čovjeka kao hram. Sveti Andrija Krecki kaže, danas je naime stvoritelju svega sagrađen stvoreni hram. I stvorenje na novi dostojan način sprema stvoritelju novo boravište. Sada je rođena djevica koja se doji i oblikuje, te se pripravlja da bude majkom Bogu, kralju svih vjekova. Dakle, danas slavimo rođendan tog divnog Božjeg hrama. Prvi put u povijesti Bog sebi priprema hram, boravište u čovjeku. To su sve zanimljivosti o toj ženi. Što je nju krasilo? Zašto Bog izabra tu Hebrejku, tu Izraelku, tu Židovku? U čemu je njezina veličina? Marija ostvaruje na najsavršeniji način poslušnost vjere. Kome? Bogu jedinom. Na savršen način. To je Marijina veličina. Poslušati vjerom. Obaudire. To znači slobodno se, slobodno, s neograničenim povjerenjem, prepustiti Bogu. Podložiti se riječi, jer za tu riječ jamči Bog koji je sam istina. Neograničeno vjerovala Bogu koji ne može prevariti i prevaren biti. Na vijest da će ona Sina Božjega roditi i da će se to dogoditi snagom Duha Svetoga, a da ne upozna muškarca. Marija na tu vijest poslušnošću vjere je sigurna da Bogu ništa nije nemoguće. I dala slobodno svoj pristanak. Elizabeta je pozdravlja riječima, blažena ti što povjerova. Neopozivo i neograničeno Bogu. To je Marijina veličina. I za cijelog njezina života, njezina vjera nikada se nije pokolebala. Zato crkva u Mariji štuje najčistije ostvarenje vjere. Što Marija popravlja? Ono što se dogodilo na početku povijesti. Eva je bila djevica. Prva žena. Kaže đavao Evi, zar vam je Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog drveta u vrtu? Kaže Eva, samo za ploda stabla, što je nasred vrta, rekao je Bog, da ga niste jeli i ne dirajte unj da ne umrete. Izričita Božja riječ. Eva je ponavlja đavo, djevica Eva. I kaže, Bog je rekao da ga niste jeli i ne dirajte slučajno unj da ne umrete. I nakon što je ponovila te riječi, kaže Sveto pismo, vidje žena da je stablo dobro za jelo, za oči zamamljivo, a za mudrost poželjno. Ubere ploda njegova i pojede. Nakon što je ponovila Božju riječ. I kaže, dade i svome mužu koji bijaše s njom, pa je i on jeo. Vidite razliku. Vidite razliku između stare Eve i nove Eve. Između djevice Eve i djevice Marije. Zato primjećuje čudesno sveti Irenej paralelu i antitezu. Kaže, čvor Evine neposlušnosti bio je razriješen Marijinom poslušnošću. Što je djevica Eva svezala nevjerom, to je djevica Marija razriješila vjerom. Kakva razlika? I kaže sveti Jeronim, smrt po Evi svima nama i svaka nesreća. Život po Mariji i svako dobro. Marija je svojom vjerom i pokoravanjem Bogu bila
uzrok spasenja same sebe i cijeloga ljudskoga roda. To je vječna zvijezda neprolazna, istinska, prava, čudesna. To je Marija. I zaključimo, Marija nas danas poučava ovo evanđelje, ova Božja riječ, što nam je činiti da se Bog izravno zauzme za nas. Bog se zauzimao i uključivao izravno u Marijin život zbog Marijinih postupaka. Marija je znala kako će se Bog uključiti u njezin život. Ona je Boga beskrajno ljubila i Bogu beskrajno vjerovala. Čuli smo malo prije ovu nezgodnu situaciju, ovo evanđelje, o tome kako se Marija nalazi u jednoj vrlo teškoj situaciji. Ona je izložena riziku kamenovanja i najveće sramote. Da bude kamenovana kao bludnica. Naime, kad je njoj anđeo rekao, pristaje li ona da začne sina Božijega, Bog je njoj nadahnuo i dao da je to tajna o kojoj ona treba šutjeti. Znamo da ona o tome nikome živome nije govorila. Kad je otišla Elizabeti, nije ona rekla Elizabeti, erodice moja, ovo se dogodilo. Ne, nego je Bog Elizabetu rasvijetlio i obavijestio što se dogodilo sa njezinom rođakinjom. Ali sada dolazi druga situacija, vrlo osjetljiva, sa svetim Josipom, njezinim zaručnikom. Naime, Marija ima jasan Božji nalog, Božje traženje da šuti i da prepusti Bogu. A njoj prijeti kamenovanje i najveća sramota. I kaže, budući da je Josip znao kakva je Marija, ali je imao pred svojim očima dokaze da je ona trudna. Mijenja se lice žene, tijelo se zaobljuje, trudna žena. Čvrste činjenice pred njegovim očima. I on da izbjegne da Marija strada, čuli smo malo prije, ne htje da je izvrnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti. Ali Marija je svoju stvar potpuno prepustila Bogu. Ona je vrlo inteligentna osoba i ona je znala kako se to može riješiti, da ona njemu sve kaže i objasni. Ali ona je znala da Bog ne želi da ona o tome progovara nikome, pa ni Josipu, da pusti njemu. Marija je se molila Bogu, ali je shvatila da to Bog još nije Josipu rasvijetlio šta se dogodilo. Po čemu je mogla raspoznati? Mogla je raspoznati po tome jer je bio blijeda, ispijena i suha lica. Stario je svaki dan. Jer je čovjek pred njezinim licem sigurno propadao, šokiran. Šta se događa? I mogla je znati po tome što Josip se nije poklonio tabernakulu. Jer onog trenutka kad će Josip saznati da ona nosi Boga, Josip će se klanjati tome Bogu u njezinom tijelu kao u tabernakulu, jer to je živi tabernakul. Ali vidjela je ona, ništa se ne događa jer Josip još znači ne zna. A ona se prepustila Bogu. Ali znala je sigurno da on ne zna, inače bi se klanjao riječi Božjoj pravome Bogu u njezinom krilu. I šta ona čini? Moli se, uzda se u Boga, prepušta sve Bogu i prašta Josipu, koji je nehotično sumnjičio, budući da je racionalan čovjek, vidi trudnu ženu. I šta nas Bog uči? Uči nas da i mi mučne situacije u kojima se svi nađemo. Nađemo se u situacijama u kojima mi baš ništa ne možemo napraviti. U teškim situacijama. Mi kroz ovih zadnjih 25 godina puno ljudi susrećemo i razgovaramo. Radi se o tisućama ljudi, ali vidiš kako se ljudi nađu u potpuno bezizlaznim situacijama. Po ljudsku. Ne može se napraviti gotovo ništa, malo ili ništa. To je upravo Marijina situacija.
Ali šta nas Marija uči? Da budemo pokorni Bogu. Da imamo potpuno pouzdanje u Bogu. Ona neće govoriti budući da je Bog nadahnuo da šuti. Pokorna je Bogu, ima neograničeno pouzdanje u Boga, moli i prašta. I tada Bog intervenira, šalje anđela Josipu koji mu sve objašnjava. Dakle, uči nas kad će se Bog izravno zauzeti za čovjeka, ako ovo činimo. Vidimo današnje vrijeme u svijetu. Rekli bismo, malo toga možemo napraviti, svijet ide, sunovraćuje se. Što možemo napraviti? Možemo samo ovo što je Marija napravila. Vidimo da se događaju loše stvari u crkvi. Sveti Pavao VI. Papa je rekao, sotonski dim je ušao u crkvu. Što mi vidimo? Da se širi po crkvi. Da se širi. Pozvani smo činiti ovo što je Marija činila. Vidimo da te stvari nas nadilaze i u svijetu i u crkvi. Možemo učiniti svoj dio. Dakle, osluškivati što Bog hoće od mene. Pokoravati se Bogu. Vjerovati Bogu. Obaudire. Poslušati vjerom. Moliti se. Pokoru činiti. Praštati. To će izazvati gotovo izravnu Božiju zaštitu, intervenciju za svakog čovjeka. Pa evo, neka nam Gospodin udijeli da budemo prava Marijina djeca, ne samo po tome što je častimo, što je volimo i na ljudski način i na svaki način, nego da je slijedimo i da ona vodi naš život i upravlja našim životom i da se ugledamo na tu čudesnu ženu i našu majku i našu radost po kojoj nam je došlo i ušlo u cijelu ljudsku povijest svako dobro i ulazi u svaki pojedinačni život svako dobro. Amen.